Pa gledam na to, s jedne strane osvijestili smo situaciju da primjena članka 240, sad da ne idem previše u ove pravne formulacije, dakle, da treba Poslovnik primjenjivati jednako na sve i onako kako piše, a sada se ne primjenjuje jednako na sve ni onako kako piše zbog toga što se opomene zbrajaju po danu, ne po točkama, da skratim. I sve ono što je nastalo u četvrtak navečer nastalo upravo zbog takve primjene koja je već jedan niz mjeseci bez promjene teksta Poslovnika izaziva nesporazume u sabornici i to bi trebalo razriješiti da se može dalje normalno raditi. Dakle, što se tiče ovog konkretnog slučaja, smatram da kolegice nisu trebale dobiti opomenu zbog ometanja govornika jer me nisu ometali, a je li postala druga poslovnička opomena za sankcioniranje i mene, i njih, i bilo koga drugoga, to je bilo na predsjedatelju da odluči, ja se na to ne bih bunio. Smatrate da kolega Grmoja nije trebao biti oduzeti? Smatram da je kolega Grmoja za ono što je dobio oduzimanje riječi trebao dobiti opomenu. Dakle, da ta sankcija nije bila izrečena u skladu s Poslovnikom, na što je on na svoj način prosvjedovao. Da nije tako bilo, vjerovatno o tome ponovo ne bi raspravljali, možda dobro to raspraviti. Ali nakon današnje sjednice nismo ništa potpisali. Nakon današnje sjednice, ako ste pratili sam kraj, ja znakovito ocjenjujem prijedlog kolege Pupovca da se po onome što je gospodin Petrov rekao održi rasprava na odboru na jednoj od redovnih sjednica, kao jedna od točka dnevnog reda i da se zauzme stav, iako je Poslovnik vrlo jasno predvidio. Dakle, nigdje u Poslovniku ne postoji oduzimanje riječi do kraja dana, nego samo do kraja rasprave. Tako da, ne znam kad se to uopće počelo primjenjivati, a vidite da izaziva tenzije nepotrebne. Mislite da je to namjerno da se uskrati do opravljena? To, pa, gledajte, nije slučajno kad se ponavlja više puta. Dakle, to u jednoj mjeri jest uskraćivanje, koje je ono neproporcionalno, dakle još minutu dulje da možete pričati, stvarno nema nekog velikog smisla da se odjednom izmišljaju institutu u Poslovniku. Dakle, oduzimanje riječi do kraja dana ne postoji u Poslovniku, postoji samo do kraja rasprave.